Molitva imenu Isusovu. Isuse, molim te da uđeš u moj život i da me vodiš putem istine i ljubavi. Daj mi sve divne blagoslove koje daješ ljudima koji tebe traže. Želim da u svakom trenutku budeš središnji dio mog života. Hvala ti, Isuse, što si bio uz mene i prihvatio me u svoje naručje u vrijeme mog rođenja. Što si mi podario život na ovoj zemlji i rekao da me nikada nećeš ostaviti ni napustiti. Daj mi da shvatim da sam voljeno i željeno dijete. Daj da se osjećam sigurno u svakom trenutku svoga života u tvojim zaštitničkim rukama. Učvrsti moje povjerenje i hrabrost da se suočim sa svim kušnjama na ovome svijetu, znajući da će me očeva zaštita uvijek spriječiti da padnem. Uđi u moj život, Gospodine, i utješi me u svakom trenutku potrebe. Pomozi mi da pobjedim loše instinkte i grešnu prirodu i da postanem nova osoba. Operi me, Gospodine, očisti me od svih mojih grijeha, od pokvarene i zle naravi, daj da se ponovo rodim u novi život, život pun nade i radosti. Amen.